U ovom videu vam želim pokazati kako zamijeniti USB konektor na pametnom satu. Kao što vidite na USB konektor, jedan je pin savijen i zgužvan unutar konektora. Ovako to izgleda pod mikroskopom. Prvo što trebamo je rastaviti uređaj. Počinjemo sa odvrtanjem šarafa. Zatim plastičnim alatom skidamo ovaj poklopac kućišta. Ovdje vidimo bateriju, vibracioni motor i ovo djeluje kao mikrofon, ali opet imamo i ovdje mikrofon. Prvo vadim bateriju, zatim vadim srednji dio kućišta zajedno sa matričnom pločom. Ali prije nego što skroz izvadim matričnu ploču, prvo otkačim flex kabel touchscreena. Onda upratim koji flex kabel pripada displeju. Pa otkopčam i njega. I izvadim matričnu ploču sa srednjim kućištem. I naravno vratim dugme koje je ispalo, jer ako izgubim dugme, natrpao sam. Sklonim ostatak pametnog sata jer nam do daljnjeg ne treba. Pošto je flex kabel na kojem se nalazi mikrofon ili ovo neki senzor zalemljen na matričnu ploču, neću ga od lemca ploče, samo ću ga odlijepiti sa srednjeg kućišta. Ovo najprije da je neki senzor. Skinem i ovaj mikrofon sa srednjeg kućišta, također skinem i vibracioni motor sa kućišta. I ovdje vidimo opet USB konektor. Pripremim zamjenski USB konektor, pripremim metalnu podlogu i primaknem ivici radnog stola, jer planiram sa donje strane ploče grijati USB konektor. Jer sa donje strane ploče nema nikakvih komponenti koje bih mogao oštetiti. Jer ako bi sa gornje strane grijao, morao bih prvo poskidati sve komponente koje bi se mogle istopiti uslijed grijanja. Improvizovano zaglavim ploču na ovaj metalni držač i to tako da dio ploče sa USB konektorom viri preko ivice radnog stola. Uključim duvaljku i počnem grijati USB konektor sa donje strane. Čim se kala istopi, podignem USB konektor sa matične ploče. Stavim malo paste na mjesto USB konektora. Ponovo počnem grijati ploču sa donje strane, tamo gdje je mjesto USB konektor. Kad se kala istopi, postavim novi USB konektor, dodatno malo ugrijem i pincetom namjestim USB konektor u optimalni položaj. Na mikroskopu bacim pogled na novi USB konektor i evo jedna usporedba prije i poslije. Također potvrdim da su lemovi zadovoljavajući, eventualno popravim. Vraćamo sve komponente na svoje mjesto, spojim flex kabel displeja, zatim flex kabel touchscreena i flex kabel sa dugmićima, kao i ostale komponente. Vratim poklopac, uvrnim šarafe, spojim punjač i počne puniti. Nakon nekoliko minuta uključim pametni sat i čini mi se da radi. Nekoliko puta isključim punjač, čisto kao dodatni test. I eto, to je bilo to. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkajte. Ukoliko nije, nemojte. Ukoliko imate pitanja, postavite u komentarima. Pretplatite se na kanal, ukoliko već niste. Kliknite na ono zvonce kako biste dobili obavijest kad bude novi video na kanalu. Epic je prisutan i na drugim društvenim mrežama. Linkovi u opisu ovog videa. Hvala na gledanju, lijep pozdrav, do idućeg videa.